Чек за проданные при фризуры сам. Ну и добре, айте. Мало сам се спетляла. Ајмо уживо одмах. Технички шеф МУПа Влахо Орепić. Smijali se na moj račun dugo. Predsjednica Republike susrela s hrvatskim građanima koji žive i rade u toj kakvoj su državi. Moje kolegice Gabriel Žalac. Samo trenutak, jel možemo pričekati dvije minute jer smo u live-u? Sorry, Marić je prošao. Gospodine Matejčić, dobar večer. Organiziraju, opet ja ju, ponovit ćemo sad zbog mene. Organiziraju. Ben Jan Diktera, ište. Na ovo dobro. Beda stoje. Hvala na upozorenju. Evo, kao što vidite, u Zagrebu upravo prolom oblaka, no pravi politički prolom tek slijedi u danima koje dolaze. Iz kišnog i politički burnog Zagreba javio se Ilija Janić. No, s obzirom na krizu u kojoj se klub nalazi, koliko mogu pomoći? Veselo vidim. Daj još jedno prizi. Može. Voditelj Ali. Ovdje u Maksimiru, već su stigli i navijači. Stadion bi trebao biti gotovo pun. Očekuje se do 30.000 navijača. Još uvijek ima mjesta samo na sjevernoj tribini. Mislim da boljeg poklona nema, a moram ja okusiti malo ipak čari ovoga snijega. Vidim da je to već objavljeno na N1.